Može, take 4 i ide. Bok, ja sam Davor. Ja sam Bruno. I ovdje smo ti predstavimo Akademiju digitalnog marketinga prema Bok, ja sam Davor. Ja sam Bruno. I ovdje smo ti predstavimo Akademiju digitalnog marketinga po Sinove metodologiji. Akademija digitalnog marketinga je online edukacija s naglaskom na praksi. Edukacija je temeljena na metodologiji koju smo razvili u posljednjih 5 godina kroz 700 projekata, što nam je pokazalo da svi mogu imati koristi od digitalnog marketinga. I zato nije važno jesi zaposlen ili nezaposlen, student ili poduzetnik. Edukacija je prilagođena tebi jer radiš na vlastitom primjeru. To znači da ova znanja i vještine možeš primijeniti na svom poduzeću, kako bi pospješio marketing, na online CV-u za lakše zaposlenje ili kako bi otvorio svoju vlastitu digitalnu agenciju. Edukacija je dostupna bilo gdje i bilo kada i radimo kombinaciju online edukacije i radionice uživo koje se prate putem live streama. U nastavku videa pokazat ćemo ti 4 područja Akademije. Edukacija, ispiti, praksa i posao. Bazna edukacija sastoji se od 100 sati video predavanja podijeljenih u 8 područja. Ispite radimo preko Google Hangoutsa sa personaliziranim uputama i savjetima. Praktične radionice na koje možeš doći u Hub 385 ili ih pratiti putem live streama. A nakon položenih ispita i prakse kreće spajanje poduzetnika i polaznika Akademije. Edukacija funkcionira tako da pogledaš video, riješiš zadatak i uploadaš ga u naš edukativni centar. Nakon svakog pogleda rješavaš ispit kako bi dobio personalizirane upute. Edukaciju pratiš bilo kad i bilo gdje jer su ti videi uvijek dostupni. A pitanja uvijek možeš postaviti unutar Basecampa. Basecamp je naš komunikacijski alat gdje ćeš pronaći pregršt pitanja i odgovora drugih polaznika. Prvo poglavlje Akademije je inicijacija u kojoj ćeš naučiti sve osnove digitalnog marketinga. Primjerice, u sklopu inicijacije radimo zadatke poput analize ključnih riječi da vidimo što potencijalni kupci traže na Google. Cilj inicijacije je napraviti akcijski plan nakon kojeg izlaziš na prvi ispit. Kada si gotov s akcijskim planom, možeš krenuti dalje na izradu sadržaja. Sadržaj je najvažniji aspekt digitalnog marketinga. Jer je internet prvenstveno komunikacijski alat, a lijepom komunikacijom možemo promijeniti svijet. Nakon toga idemo na izradu web stranice gdje ćeš naučiti sve što treba sadržavati jedan web. Dobivaš Sinove WordPress temu kako bi mogao samostalno izgraditi kompletnu web stranicu. Nakon što smo izradili web, idemo na Google AdWords. Google AdWords dijelimo na tražilicu gdje oglase prikazujemo točno kada ljudi traže određene pojmove, Banere na portalima i video oglašavanje na YouTube. Sljedeće poglavlje su društvene mreže gdje je naravno istaknut Facebook. Njega smatramo najboljim marketinškim istraživanjem ikad proveden. Uz njega su uključeni Instagram i LinkedIn kako bi što relevantnije komunicirali sa svojom ciljenom publikom. Nakon što smo uspostavili inicijalni kontakt i privolu, nastavljamo komunikaciju putem email marketing. To radimo putem MailChimp alata koji nam omogućuje segmentaciju email liste i izradu newslettera. Sada optimiziramo sadržaj i web stranicu kako bi tvoji korisnici bili što zadovoljni. A tvoja web stranica dobila što bolje rezultate na Google. To spada u SEO područje u kome ćeš se upoznati s pregršt korisnih alata. Sve navedeno mjerimo kroz Google Analytics i na taj način pratimo uspješnost digitalnog marketinga. To nam omogućuje da na temelju podataka radimo još kvalitetniji sadržaj i kampanje. Tijekom edukacije izlaziš na 8 različitih ispita. Ispiti se sastoje od praktičnog zadatka i Google Hangouts usmenog. Tijekom online usmenog ispita razgovaraš s predavačima koji ti daju personalizirane upute i usmjerenje za nastavak edukacije. Postoje 3 razine svakog certifikata koji ti pokazuju na koja područja se moraš fokusirati. Na primjer, senior certifikat iz inicijacije je uvjet za praksu i posao. Tijekom edukacije dobivaš i upute kako položiti službene Googleove certifikate. Time dolazimo do 3. stupa Akademije, a to je praksa. To je naša sestra Praksa koja organizira svaka 2 tjedna praktične radionice u Hubu. Tamo radimo na primjerima polaznika, a svi si međusobno pomažu davajući komentare i sugestije. U svakoj radionici možeš sudjelovati i online putem live streama ili kasnije pogledati snimku. Osim prakse, donosimo vam i svježe novosti iz svijeta digitalnog marketinga i na taj način ažuriramo cijelu edukaciju. Nakon što prođeš edukaciju, ispite i praksu, možeš tražiti posao ili zaposlenika kroz završni stupanj Akademije kojeg vodi doktor posao. Primjerice, Ivana se na temelju riješenih ispita zaposlila u Novoj TV. A Dino je uz pomoć svojeg online CV-a otišao u Fininfo. S druge strane, postoje razni uspješni primjeri poput polaznica koje su otvorile svoje vlastite agencije. Tu nam je ePulse iz Osijeka, specijaliziran za izradu sadržaja i društvene mreže. Ili eBulb iz Beograda koji se bavi izradom web stranica na svine web teme. Ok, sad smo ti objasnili što točno uključuje Akademija digitalnog marketinga. A cijenu i proces prijave možeš saznati na našoj web stranici. Tamo te čekaju 2 paketa, student i biznis. Student je namijenjen studentima i nezaposlenima, a biznis paket poduzetnicima i zaposlenicima. Zato javi nam se putem forme na webu, uđi u naš svijet i postani marketing freak.
Dobro, Davor, kad sve to počinje, kad mogu krenut, koliko traje? Akademija ti počinje dana kad se ti upišeš u nju, a traje 6 mjeseci što ti je dovoljno da savladaš cijelo gradivo. Bruno, šta nakon 6 mjeseci? Pa nakon 6 mjeseci ti ostaje zapravo apsolutno svi videi, međutim ako želiš nastaviti s ispitom, praksom i zapošljavanjem, onda odabireš jedan od paketa koji su prilagođeni tvojem uspjehu na akademiji.